I pozdrav svima ljudi, ja sam Lazar Lazarević, a danas ću vam pokazati kako možete, na primjer, ako imate jedan kanal na YouTube, da napravite još neki novi kanal. Znači, ako imate jedan, da napravite još jedan. Znači, možda napravite više kanala, jer ja već imam, znači, više kanala, sad ću vam pokazati. Znači, kako bi, znači, ja to ne znam sad, znači, znam u stvari, znači, na tabletu i na laptopu, ako imate u stvari neki ovdje kanal, vidite, ovako, vidite. Vidite ovdje čovječuljak. Vidite ga? Evo, tu ga pritisnite. I evo ga ovdje, znači, obaveštenja. Znači, moji video snimci, istorija, gledaj kazna, znači, sve vam je tu. Kad bi sad hoćete promijeniti kanal, pritisnite ovdje, znači, tu je vaše ime kanala i tu vi sad pritisnite. I vidite, nalozi piše. Ovako, znači, ja ovdje imam više kanala, ali i ova 3 ne koristim uopšte. To sam još tu isprobao, a ova 3 već koristim. Dobro, ne ste šifru, ne znam. Znači ovako, Men.LVM, to je jedan kanal. Tu ja snijem, ajde sad kako da kažem, snijem sa mojim drugarima, ali trenutno mislim da na tom kanalu ja nemam ništa. Ja imam kako praviti sliku. I čao ljudi. A ovo kako instalirati PES2, to je jedan moj drug to snimio. To nisam snimio, ovo sam ja ovo je. Znači na tom kanalu nemam ništa, ni na ovom ovdje Lucky Gamer XXL, ni tu mislim da nemam ništa. Sad ću da vidim jer ja ne pratim na tom kanalu ništa, znači stvarno nemam ništa. Sad, idemo, na primjer, kad hoćete da dodate neki kanal. Vidite ovo ovdje, ovaj plus ovdje. Sad kad vi tu pritisnete. Evo, to zovete tako nalog. Znači novi, ako hoćete otvoriti neki tamo novi kanal koji još nije bio na YouTube ili postojeći. A kako to otvorite postojeći? Naprimjer, ako već imate kanal na YouTube-u, ajde, naprimjer da vam se zove, ajde, bilo koji, ako znate email adresu i password, onda pritisnite postojeći. To. I sada je pošto, bla bla bla, email adresa, to, i lozinka. Znači onda, to je to, ali ja nemam to ništa. I naprimjer, postojite novi. Pismi sad ime, prezim. I sad kao da se ulogujete na Facebook, znači, kao da pravite neki novi Facebook profil. Znači, ništa posebno nije. Sad evo, ja ću napraviti, ne mogu napraviti, ali vidite, sve samo nešto, ali ne mogu ni ja da vidim. Znači, mislim da bi to bio taj videoklip, bio onako za vas, mislim da je bilo jednostavno. Znači, jednostavno. Samo kliknete ovdje, gdje je vaše ime, i onda vidite ovdje, i sad ovdje pritisnete plus ovdje. I da pritisnete, ovo će vam pojavi sad postojeći. To je ljudi bilo sve i onda vi tu sad radite šta hoćete, ali ja sad tu ne mogu ništa da vam primjer dam, ali mislim da ste shvatili. Ko nije shvatio, nek napiše u komentarju. Dobro, ljudi, vidimo u sljedećoj epizodi i skoro će novi video na ovom kanalu. A to će biti mali challenge. Dobro, stvarno bit će challenge, da, to samo da vam napomenem. I stvarno, vidimo se u sljedećoj epizodi. Goodbye.